Izmiksajte 2 banane i stavite ih u veću posudu. Dodajte šalicu brašna, vanili, šećer i prašak za pecivo, 2 žlice šećera, prstohvat soli, jaje i šalicu mlijeka. Zatim sve dobro izmiješajte. Pomoću žlice smjesu stavite na vruće ulje i pecite na srednjoj vatri. Okrenite palačinke kada donja strana posmeđi. Pospite šećerom i uživajte.